Želite se rashladiti kad vam je vruće, ali držati klima uređaj upaljenim cijeli dan je skupo. Ventilatori su glomazni i pušu vrući zrak direktno u vaše lice. Mora postojati bolji način da se raskladite. I postoji. Novi i još bolji Arctic Air Ultra. Prijenosna mini klima za vaš osobni prostor koja hladi, vlaži i pročišćava zrak oko vas za malo novca. S dvostrukom snagom hlađenja, ugodnom hladnom maglicom i duljinom rada do 12 sati. Bez obzira želite li se rashladiti u vrućoj kuhinji ili osjećati ugodno dok gledate televiziju, samo ulite vodu i pritisnite tipku, zatim se opustite i uživajte u osvježavajućem povitarcu. Tajna je u HydroChill tehnologiji koja koristi napredni filter za hlađenje i poboljšanu komoru za hladnu maglicu. On povlači vrući zrak i odmah ga pretvara u hladan i osvježavajući povitarac. Ihi ventilator radi i do 12 sati sa samo jednim punjenjem vode. Kakav sjajan način da se raskladite u svojoj spavaćoj sobi bez klimatizacije cijelog doma. Osim toga, on služi i kao umirujuća i opuštajuća ambijentalna rasvita. Arctic Air Ultra ima perivi filter za lako održavanje i rešetku za kontrolu smjera puhanja. Arctic Air Ultra prinosna mini klima ima tri brzine puhanja i još veću snagu.